Danas su na Badnjak već tradicionalno u organizaciji grada i županije dijeljeni obroci građanima na splitskim prokurativama. Osmu godinu za redom grad Split i županija Splitsko-dalmatinska na splitskim prokurativama dijelili su bakalar. Riječ je o tradicionalnoj akciji nazvanom Splitu s ljubavlju. Uz pomoć učenika turističko-ugostiteljske škole, vrijedni kuhari su od ranog jutra pripremali posni specijalitet. Miriše dobro, još pola sata, ja mislim da će biti gotovo. Mi smo od ranog jutra ovdje, kuhamo, ekipa je tu, 20-ak ljudi, neki su pripremali prije. Ove godine oko 40 kuhara će sudjelovati u pripremi ovog bakalara. Koliko očekujete da će biti porcija tu? Očekujemo do 5000 porcija da će biti ovdje, međutim ne znam li će se toliko ljudi najesti, već vidim čekaju sa tečicama, čekaju sa plastikama, ali imamo dovoljno. 1200 litara bakalara je spremno. Već poslije 10 sati ljudi su počeli formirati redove. Hranu su im dijelili mnogi politički uglednici, među kojima su bili splitski dogradonačelnik Jure Šundov, župan Ante Sanader, Petroslav Sapunar, Luka Brčić, predsjednik gradskog odbora HDZ-a Petar Škorić i don Ivan Grubišić. Ovo što je u teći miriše prekrasno i to su spravili grad i županija uz pomoć naših udruga, a ovo što vidimo preko puta, vidimo puno njih koji čekaju ovaj bakalar i ono što mi je najteže, svjestan sam da među njima ima puno onih koji možda danas na svom blagdanskom stolu u svojim domovima ne mogu imati bakalar pa su došli zato danas ovdje. Ja se iskreno nadam i vjerujem da će 2013. godina biti bolja od ove i da ćemo do godine vidjeti puno više svita na ovoj blagdanskoj teći na ovom bakalaru, ali da će ljudi doći iz gušta probati ove delicije koje su spravili ovi naši vrijedni kuhari u gradu Splitu. Vremenom je red postajao sve duži. Ljudi su mirno čekali svoju plastičnu posudicu iz koje se širio primamljiv miris. Župan Sanader je odmah stavio pregaču i prionuo u poslu. Nisam ga probao, ali evo ljudi kažu da je dobar. Miris je dobar. Kuva se na velikoj, kuvaju vrsni stručnjaci, evo kako je rekla vama moja šinjorina ovdje, sa ljubavlju se kuva i sigurno da mora biti dobar. Prema riječima glavnog kuhara Mira Bogdanovića, utrošeno je 220 kg bakalara, 700 kg krumpira te 200 kg povrća. Komentari onih koji su bakalar probali isključivo su pozitivni. Odličan. Da. Odličan. Stvarno je dobar. Zadovoljni. Kažu da je spreman s puno ljubavi. Pa ja mislim da je. Ja mislim da je jako ukusan. Uz ukusnu hranu posjetioci su uživali u prigodnom programu i glazbenim nastupima. Za desert su se potrudili sudionici svjetskog prvenstva u pravljenju fritula. Na natjecanje se prijavilo 60 osoba.